Dobro, evo, drago mi je da je ovo uključivanje uspjelo. Zahvalila bi se organizatorima i posebno kolegi Sopti na pozivu koji uvijek je jako aktivan u tome da mene uključi u ove razgovore i u ove kongrese. Moja tema je hrvatska znanstvena politika u uvjetima globalne digitalne transformacije. Ona ponešto odudara od cijelog temata, iako ja sad kad sam slušala izlaganja zapravo nalazim jednu strukturnu poveznicu, posebno između onog što ću ja reći i izlaganja kolege Tade Jurića, a u kontekstu i u perspektivi rasprave o potrebi deprovincijalizacije kao jednoj, da tako kažem, metastrukturnoj mjeri koja će pridonijeti možda zaustavljanju iseljavanja i možda jednom novom valu povratka, pa i u kontekstu jedne potrebe ubrzane modernizacije koja će možda pridonijeti tome da više ljudi u našoj zemlji vidi perspektivu. Nemam prezentaciju zato što naprosto mislim da je ovaj medij komunikacije, dobro, to je moja neka percepcija, bolje za ovakav jedan živi razgovor. Evo, pa ja ću sada početi prvo sa nekim mojim razumijevanjem digitalne transformacije, jer sam se posljednjih godinu dana istraživački jako s tim bavila i uskoro ću o tome izaći u jednom Vox i Scopus časopisu rad. Dakle, što je zapravo ta digitalna transformacija u kratkim crtama? U suvremenom društvu je sveprisutnost digitalnih tehnologija takva da su one nevidljive. Smatra se da je digitalizacija najprije i najbrže prodrla u bankarski sektor i u područje društvenih mreža. Iz ova dva kanala digitalizacija je penetrirala u sve vidove poslovanja i svakodnevnog života, na način da su digitalne tehnologije postale konstitutivnim dijelom naše ljudskosti, smatra se. Stoga se danas Castrosova predviđanja iz 2000. godine o digitalno umreženom društvu smatraju točnima, a društvene znanosti više ne propitkuju ima li digitalna tehnologija utjecaj na društvo, nego se bave istraživanjem i razumijevanjem promjena koje su digitalne tehnologije unijele u način na koji se konceptualiziraju dobra, dakle radi se o ekonomiji. Čujete me? Čujemo vas, nažalost ne vidimo najbolje, ako bi mogli svjetlo upaliti kod sebe. Evo, baš sam ga upalila. Stvar je u tome da ja imam, vidite, ove prozore iza mene jako... Žao mi je. Dobro, sve u redu. Znači, na način na koji se konceptualiziraju dobra, dakle, raspravlja se o tome kako se stvara kroz digitalnu transformaciju neka vrsta nove ekonomije, kako se proizvodi nova ekonomska vrijednost. Znači, gdje je ta dodana vrijednost? U okviru rasprava o novim načinima stvaranja ekonomske vrijednosti posebni je naglasak na poduzetništvu koje je utemeljeno na novim tehnologijama. Raspravlja se o izrazito neizvjesnim uvjetima u kojima djeluju tehnološko-digitalni poduzetnici koji svoje poduzetničke ideje testiraju uglavnom u stručnom kolegijalnom krugu, dakle u malim i zatvorenim zajednicama. Propitkuje se dotad nepoznati koncept urođenog globalnog poduzetništva koje koristi tehnološke mogućnosti brzog i besplatnog umnožavanja proizvoda i distribuiranja globalnog potrošnje, te se definira model tehnološkog kontinuuma u kojem je digitalno poduzetništvo tek jedan dio modela novog poduzetničkog djelovanja. Ali to istovremeno znači da nestaju tradicionalne barijere koncentracije kapitala koje periferne ekonomije su stavljale per definicionem u negativni položaj. Dakle, ima globalizacija i pozitivnih strana. Također, analizira se kako masovni pristup internetu preko različitih platformi omogućava poklapanje ponude i potražnje, mijenja ulogu potrošača u ko-kreatora proizvoda i stvara nove lance usluga u okviru ekonomije dijeljenja. Moji su nalazi konkretno da u Hrvatskoj postoji preko 100 firmi koje sudjeluje poduzeća
digitalno rođenih poduzeća koje sudjeluju u toj ekonomiji dijeljenja i koji imaju globalni doseg i koji stvaraju veliku dodanu vrijednost i zapošljavaju visoko obrazovani kadar i plaćaju visoke plaće. Dakle, to je nalaz mog istraživanja. Dakle, može se reći da se u društvenim znanostima u cjelini prihvatilo da je termin digitalna transformacija dovoljno sveobuhvatan da objasni ukupnost promjena koje nastaju pod utjecajem digitalnih tehnologija, s tim da se poslovanje smatra ishodištem promjena i izvorom povećanja poslovne dinamike. Digitalna transformacija u sociološkom smislu podrazumijeva integraciju digitalne tehnologije u sve aspekte poslovanja i svakodnevnog života. Zbog toga je digitalna transformacija i promjena načina života i rada. Presudno obilježje te promjene je vremenska i prostorna kompresija. To je ovo što vi i ja sada doživljavamo. Udaljeni smo, spojili smo se i vjerojatno komuniciramo sada i sa jednim širim panelom ljudi, a vjerojatno izvan naše zemlje. Dakle, to je ovo što mi sad vidimo. Do koje dolazi zbog te vremenske i prostorne kompresije, dolazi do povećane mogućnosti komuniciranja u realnom vremenu. U tim uvjetima, po mom mišljenju, i znanstvene organizacije moraju neprestano dovoditi u pitanje status quo, eksperimentirati i prilagođavati se sa promijenjenim okolnostima. Recimo, mi u Pilaru smo počeli sada voditi sjednice znanstvenog vijeća preko MS Teams alata. Da bi prevladali korona krizu. Dakle, da ne bi zaustavili znanstveni proces, prilagodili se epidemiološkim uvjetima. Stoga digitalna transformacija nije samo usko povezana sa konkurentnošću nacionalnih gospodarstava, promjenom načina života, transparentnošću rada javnih službi, nego i sa znanošću, a pogotovo sa razvojem visokog obrazovanja. Digitalni napredak se od 2014. mjeri u svim, od 2015. godine mjeri u svim članicama Europske unije i mjeri se kroz 5 dimenzija: povezanost, ljudski kapital, upotreba interneta, usvajanje digitalnih tehnologija i digitalizacija javnih službi, a javne službe su u našem slučaju i sveučilišta, jer su većina hrvatskih sveučilišta su javna. Dakle, sve ove dimenzije su presudne za razumijevanje transformacije, digitalne transformacije kroz koje mora proći visoko školstvo u Hrvatskoj da bi se uklopilo i ovladalo. Ne samo stvar da se uklopimo, nego da i uvladamo i upravljamo procesima digitalne transformacije. I sada dolazim od ovog razumijevanja digitalnog do hrvatske znanstvene politike, nekih činjenica i nekih istraživačkih pitanja koje bih ja sada postavila, a koja ja nisam primijetila u našem znanstvenom prostoru da se debatiraju. Po mom je mišljenju, Hrvatska u posljednjih 30 godina vodila ekspanzivnu politiku razvoja visokog školstva. Pored tradicionalnih hrvatskih sveučilišta u Zagrebu, Osijeku, Rijeci, Zadru i Splitu, osnovana su i nova javna sveučilišta u Puli, u Dubrovniku te sveučilište Sjever. Pored toga osnovano je Katoličko sveučilište i osnovano je, po mom saznanju, jedno privatno sveučilište Libertas. Unutrašnja strukturna karakteristika tih sveučilišta, poneprije ovih novo osnovanih, a onda i većine javnih hrvatskih sveučilišta, ali sa nekim vremenskim pomakom, je da su ona integrirana sveučilišta. Katoličko svakako je, Libertas svakako je, a u izvjesnoj mjeri su, po mojem saznanju, integrirana su i ova nova sveučilišta, sveučilište u Puli, sveučilište u Zadru, sveučilište u Dubrovniku, sveučilište Sjever, kao i sveučilišta u Zadru,
čini mi se, Rijeci i u Osijeku. Međutim, najstarije hrvatsko sveučilište koje ima najdulju tradiciju, koje ima 33 ili sad čak i više sastavnica i koje je između Beča i Atene, po mom saznanju, prvo ili drugo sveučilište po veličini broju studenata, jer ima oko 65.000 studenata. Ta brojka varira, jer neka sveučilišta jer neke sastavnice povremeno eksplodiraju po broju upisanih studenata, u to sad ne bi ulazila. Dakle, to sveučilište nije integrirano. Radna je pretpostavka temeljem mojih dosadašnjih istraživanja povezanih sa digitalnom transformacijom je da će se dezintegrirano sveučilište, a to je, ponavljam, Zagrebačko sveučilište koje je najstarije i najveće, teže digitalno transformirati nego ona koja su integrirana i da će zbog toga gubiti konkurentnost i kompetitivnost na globalnom tržištu koja je globalizirano naprosto zato što su procesi digitalne transformacije strukturnog, a ne bilo kojeg drugog karaktera. To će po mom mišljenju već u ovoj generaciji, a svakako u onim sljedećim, isključiti ovo sveučilište iz privlačenja studenata iz dijaspore, koji bi studiranjem u Hrvatskoj mogli, a radi se o studentima treće generacije, razvijati svoj znanstveni potencijal, jer to je na prvom mjestu, pridonijeti internacionalizaciji svih hrvatskih sveučilišta, osobito Zagrebačkog sveučilišta, te kroz taj proces znanstvenog usavršavanja, da tako kažem, i ko-kreativni proces internacionalizacije Zagrebačkog sveučilišta, reanimirati, govorimo o trećoj generaciji iseljenika, svoj socijalni emotivni krug, svoju kulturnu memoriju i svoj nacionalni identitet. Pitanje koje se po mom mišljenju iz ove perspektive iz koje ja gledam na stvar postavlja je što možemo učiniti da se pospješi digitalna transformacija hrvatskih sveučilišta, a osobito sveučilišta u Zagrebu, i što je potrebno napraviti u dijaspori da bi visokoškolska sveučilišna razmjena s dijasporom, osobito sa drugom i trećom generacijom, bila šira, dublja i efikasnija u vremenima kojima dolazi. I ja bi s ovim završila, sa ovim istraživačkim pitanjem. Ne postoje, po mom saznanju, znanstveni odgovori na ovo. I zahvalila se još jednom na pozivu za sudjelovanje i na vašem moderiranju. Hvala vam.